Svetkovina tijelova neka bude poticaj da dublje srastamo s Kristom u proslavljenom životu prisutnim u Euharistiji, poručuje zadarski nadbiskup Milan Zgrablić na tijelovo u Zadarskoj katedrali Svete Stošije. Isus po euharistijskom presvetom tijelu i krvi nije samo simbolički i kao uspomena prisutan među nama. Po Isusu u Euharistiji u zajedništvom smo života s našim Bogom. Ovu činjenicu javno ispovjedamo i procesijom u kojem prenosimo presveti sakramenat našim ulicama i drugima svjedočimo našu blizinu i najdublje zajedništvo s Bogom i njegovim uskrsnim tijelom koje je njegova crkva. Samo Isus daje nam hranu, kruh s neba, koja ima nutritivne vrijednosti da u nama hrani milost vječnoga života, poručuje monsignor Zgrablić. O našoj participaciji na dijelu spasenja Isus nam govori u terminima kruha, hrane, pića i blagovanja. Neizmjerni dar koji je Bog darovao čovječanstvu Isusu Kristu i Euharistiji izriče se u materijalnim, tjelesnim terminima. Kad govorimo o Isusu, riječ je o stvarnom tijelu Isusovu od kosti, mesa i krvi koji Bog daruje čovječanstvu. Tijelu koje trpi, krvi koja se proljeva i umiranje u koje Isus ulazi. Upravo ovo izmučeno, raspeto, mrtvo Isusovo tijelo je ono isto tijelo koje je Bog svojim Duhom Svetim slavno uskrsuo na novi, drugačiji, uskrsli i proslavljeni vječni život zajedništva osoba Presvetog Trojstva. Svaka Euharistija je posadašnjenje Isusove muke, smrti i uskrsnuća, u kojem i mi sudjelujemo na sakramentalan način, napose po materiji kruha i vina koje prenosi milost Božjeg života. Prvi kršćani su Euharistiju i Kristovo shrvano i izmučeno tijelo uspoređivali sa smljevenom pšeničnim zrnom pretvorenim u brašno, koje je pomiješano s vodom života i vatrom duha, postala nama hrana života vječnoga. Duhovni kruh, sačinjen od pšeničnog zrnja i duhovnog pića, koji su dozreli na polju Isusova života, je zrnje koje je smljeveno u brašno i grožnje stješnjeno u vino, da bi postali naša hrana i piće duha, naša istinska hrana i istinsko piće, o čemu govori Isus i koje nam omogućuje da u njemu ostanemo i on u nama. Tko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni ostaje i ja u njemu. Nadbiskup je podsjetio na misli Benedikta XVI, koji je o tijelovu govorio kao o ljubavi koja nas preobražava. Tijelovo je u konačnici priznavanje Boga i priznavanje ljubavi. Priznavanje toga da je Bog ljubav. Sveti Toma Akvinski to je lijepo izrazio u jednoj od svojih pjesama posvećenih tijelovu. Ljubav ne konzumira, nego daruje i u darivanju prima. U darivanju se ona ne troši, nego obnovlja. Ljubav je preobrazba. Tijelovo nam kaže da postoji ljubav i budući ona postoji, postoji preobrazba i stoga se smijemo nadati. A nada nam daje snage da živimo, da pobjeđujemo svijet. Nakon mise u katedrali, nadbiskup je predvodio tijelovsku procesiju središtem Zadra do crkve Svetog Šime, gdje je vjernicima podijelio blagoslov s presvetim sakramentom.